U toku emisije Elita Specijal voditeljka Ana Radulović ugostila je Take Marinkovića, oca Maje Marinković, sa kojim je razgovarala u aktualnim temama u Eliti. Oni su porazgovarali o simpatiji bivšem dečku njegove mezimice Marku Janjuševiću, Janjušu. Take, da li je ispravan Janjuš sa svojom porodicom, upitala ga je voditeljka. Da, ona ga je dovezla u reality. Pomirili su se. Možda Janjuš ima moderan brak koji podržava sve to. A mislim da Janjuš igra igru i da je to dogovor između njega i njegove žene. Direktan je bio taki. Da li je ovo stvarno taki misli ili je samo na strani svoje čerke pa pokušava da ju opravda što ponovo petlja sa Janjušem, preostaje da vidimo. Već sezonama se govorka kako Ena nije nimalo naivna žena, a po najmanje žrtva tog odnosa. Te da u svemu gleda korist i zaradu. Zbog toga je upravo taki izneo svoje mišljenje o njima.